Esselamu alejkum, draga djeco, i dobrodošli na sat islamskog vjeronauka. Ja sam Halid Dolić, vaš vjeroučitelj. Ovom prilikom ćemo raditi lekciju Dini islamske šarte. Prošli put smo radili šesti imanski šart koji glasi vjerovanje u Božje određenje, tako da smo do sada odradili svih šest imanskih šarta, a to su vjerovanje u Boga Dželešanuhu, vjerovanje u Božje meleke, vjerovanje u Božje objave, vjerovanje u Božje poslanike, vjerovanje u sudnji dan i vjerovanje u Božje određenje. Ova lekcija zahtjeva malo veću pozornost, pa se udobno smjestite i pripremite kako bi je lakše razumjeli i uradili zadatke koji nas očekuju. Kako bi nesmetano mogli pratiti ovu video lekciju, potrebna su vam sljedeća pomagala: udžbenik iz islamskog vjeronauka, bilježnica, olovka i bojice, mobitel ili tablet. Podsjećam vas, djeco, da u svakom trenutku možete zaustaviti ovu lekciju kako bi odradili zadatak koji se traži od vas. Nakon ove lekcije moći ćete analizirati dini islamske šarte, opisati din islamske šarte i razlikovati islamske od imanskih šarta. Prije nego što krenemo s novom lekcijom, prisjetimo se prethodne lekcije. Prošli put smo, djeco, radili vjerovanje u Božje određenje i rekli smo da je to šesti imanski šart. Šesti imanski šart jeste vjerovanje u Allahovo određenje ili kada i kadr. To podrazumijeva vjeru da sve što se događa, dobro ili loše, biva Božjom voljom i Božjim određenjem. Sada prelazimo na novu lekciju Dini islamski šarti. Razlika između islamskih i imanskih šarta je ta što su islamski šarti naše spoljašnje djelovanje, a imanski šarti se odnose na naše unutarnje vjerovanje. Dini islamskih šarta ima 33, a to su 5 islamskih, 6 imanskih, 3 gusulska, 3 tejemumska šarta, 4 abdeska i 12 namazskih. 5 islamskih šarta su kelime i šehadet, klanjati propisane namaze, postiti mjesec Ramazan, davati zekijat i hadž obaviti. Ove šarte smo mi, djeco, već radili i vjerujem da većina vas njih zna i svaki od njih može objasniti. Šest imanskih šarta su amentu billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal jaumil ahiri wa bil kaderi hajrihi wa šerrihi min Allahi ta'ala. Vi ćete sada, djeco, zaustaviti video lekciju kako bi u svoju bilježnicu napisali prijevod ovih šest imanskih šarta koje smo do sada već sve obradili. Tri gusulska šarta su isprati usta i grlo, isprati nos, oprati cijelo tijelo da nigdje suho ne ostane.
Tri tejemumska šarta su donijeti odluku, dakle nijet. Zatim rukama dotaknuti zid, pjesak, ciglu ili zemlju, te potrati lice. I na kraju rukama dotaknuti zid, pjesak, ciglu ili zemlju, te lijevom rukom potrati desnu, a desnom rukom potrati lijevu. Tejemum je simbolično čišćenje zemljom kada nemamo vode, a na navedenom linku možete pogledati kako se uzima tejemum. 12 namaskih šarta dijelimo na 6 uvjeta za namaz i 6 namaskih ruknova. 6 uvjeta za namaz su da bude čisto tijelo, odijelo i mjesto gdje ćemo klanjati, uzeti abdest prema potrebi se okupati ili u nuždi tejemum uzeti, biti propisno odjeven, na vrijeme klanjati, prema kibli se okrenuti i nijet učiniti. 6 namaskih ruknova su iftitahi tekbir, dakle početni tekbir, kijam, kiraet, ruku, seđda i kadel ahire. 4 abdeska šarta su oprati lice, oprati ruke do iznad laktova, učiniti mes glave, dakle mokrom rukom potiranje po kosi i oprati noge do iznad članaka. Vi ćete sada, djeco, zaustaviti lekciju kako bi napravili svoju umnu mapu, otprilike da ovako izgleda. U kvadratićima imate broj pored kojeg trebate upisati šarte, a u oblačiće nabrojiti koji su to šarti. Na primjer, 3 gusulska šarta su isprati usta i grlo, isprati nos, oprati cijelo tijelo da nigdje suho ne ostane. Naravno, djeco, najbolji način učenja je kroz igru i vi ćete zaustaviti lekciju kako bi skeniranjem navedenog QR koda ili ukucavanjem internet adrese pokrenuli igru vlakića i na taj način ponovili ono što smo radili u ovoj video lekciji. Zaključak. 33 su din islamska šarta. Dijele se na 5 islamskih, 6 imanskih, 4 abdeska, 3 gusulska, 3 tejemumska i 12 namazki. Din islamske šarte muslimani prakticiraju cijeloga svojeg života i oni sadržavaju unutarnje ljudsko vjerovanje te vjeru u praksi. Ovo su, djeco, pitanja koja ćete odgovoriti u svoju bilježnicu. Koliko ima din islamskih šarta i koji su? Koja je razlika između islamskih i imanskih šarta? Pronađi što znači riječ islam, a što iman. Obrazloži što znači simbolično čišćenje zemljom. Kroz sličice prikaži 5 islamskih šarta i 4 abdeska. I na kraju, draga djeco, nacrtajte u svoju bilježnicu 3 velika srca, ukoliko ste sve razumjeli ono o čemu smo radili u ovoj lekciji i ukoliko ste sve aktivnosti uspješno izvodili. Nacrtajte u svoju bilježnicu 2 srca, ukoliko ste većinu razumjeli,
ali ne sve što smo radili i ukoliko niste sigurni u izvođenju aktivnosti koje smo ovdje izvodili. Nacrtajte jedno srce ako većinu sadržaja koje smo učili ne razumijete i ne možete ponoviti, te u aktivnostima ste trebali pomoć drugog, ponovo pogledajte lekciju iz početka. Draga djeco, hvala vam na vašoj pozornosti. Do sljedeće lekcije. Assalamu alaikum.